Sisačko-moslavačka županija nastavlja podupirati kategorizirane sportaše i sportašice prve, druge i treće kategorije Hrvatskog olimpijskog odbora, Hrvatskog paraolimpijskog odbora i Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih. Kategoriziranim sportašicama i sportašima sa područja županije Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak i predsjednik zajednice sportskih udruga i saveza Sisačko-moslavačke županije Marko Badrić uručili su ugovore o dodjeli novčanih potpora. Danas dodjeljujemo potpore kategoriziranim športašicama i športašima. To su naši športašice i športaši koji su kategorizirani od strane Hrvatskog olimpijskog odbora, odnosno od Hrvatskog paraolimpijskog odbora i Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih. Natječaj je bio 17.000 eura, javilo nas se 40 športašica i športaša i na ovaj način želimo iskazati potporu našim športašicama i športašima, iskazati poštovanje prema njihovim rezultatima, ali isto tako prema uloženom trudu i energiji koja je potrebna da bi postigli tako sjajne rezultate. Za zajednicu sportskih udruga i saveza za iduću godinu povećali smo sredstva za otprilike 30.000 eura, tako da će zajednica imati početni proračun 280.000 eura, međutim tijekom godine ćemo ga povećati za još 20.000 eura, dakle na 300.000 eura. Isto tako smo povećali izdvajanja za školski sport za iduću godinu za 30.000 eura. I time želimo iskazati prije svega poštovanje prema našim športašicama i športašima, pokazati im da mislimo na njih, da ih pratimo, da ih podržavamo, ne samo riječima, nego i konkretno sredstvima. Mi smo jedna od rijetkih županijskih zajednica koja je nastavila dodjeljivati potpore kategoriziranim sportašicama i sportašima, otkako je tu potporu preuzela država. Ne želimo da naši vrhunski sportaši ostanu bez potpore jer im je i to poticaj za daljnji rad. Istaknuo je predsjednik zajednice sportskih udruga i saveza Sisačko-moslavačke županije Marko Badrić te nastavio. Ali ono što je bitno, ovdje imamo sve vas koji ste prva, druga i treća kategorija i koji imate određene beneficije iz Hrvatskog olimpijskog odbora i iz Ministarstva turizma i sporta. Mi smo jedna od rijetkih zajednica koje smo nastavili stipendirati iz ovog programa, znači potpora našim vrhunskim sportašima i vrsnim sportašima, jer neke zajednice, kako je država donijela odluku da će prvu recimo kategoriju stipendirati, drugu i treću, zajednice su ukinule. Mi smo rekli ne želimo ukinuti i nitko ne želi da naši sportaši ne dobivaju i ta sredstva nadalje, jer to je samo jedan poticaj mali, nisu to neki veliki iznosi, ali su iznosi koji vama omogućuju da se i dalje nastavite kvalitetno baviti sportom i ostvarivati uspjehe naših klubova s područja Sisačko-moslavačke županije. Župan je najavio da će se sljedeće godine, zahvaljujući projektu Županijske sportske zajednice, opremiti 40 klubova sa opremom vrijednom 460.000 eura, što će također utjecati na postizanje još boljih rezultata sportašica i sportaša sa područja Sisačko-moslavačke županije.